Taranto, Stico, Buca, Mainz, Rama! Pozdrav svim gledateljima, danas je prvi dan Zadar basketball turnamenta, vidjeli smo kako su naši igrači stigli u Zadar, a isto tako vidjeli smo i kako se preko 800 djece okupilo danas na Zadarskoj rivi gdje su formirali oblik košarkaške lopte, naravno sve to ovjekovječio Šime Strikoman jednom lijepom milenijskom fotografijom, a danas u 17.30 započela i prva utakmica, ona između Brose Bamberga i Kimkija. Sa nama je naš novinar Robert Zorić, koji će nam ispričati što se to sve događalo danas na terenu. Pa kratko ćemo. Najprije pozdrav svim gledateljima i svim ljubiteljima košarke. Brose Basket i Himki 2 su od 4 euroligaša koja igraju na ovom četvrtom izdanju ovog zadarskog turnira. Utakmica je bila tvrda, tjesna, neizvjesna. Razlog je, to su prve pripremne utakmice, kao što je trener Bamberga rekao da je njemu od prošle godine otišla cijela petorka, dakle ima puno novih igrača, kaže da traži centra, samo ga ne može pronaći. Dakle, to su prve pripremne utakmice, vidjelo se je to. Prva četvrtina je bila jako, kažemo, dosta sa puno pogrešaka, igralo se je tvrdo. Tu je Brose imao minimalnu prednost, pa imao je prednosti sve do pred kraja utakmice. Odlučivala jedna lopta 68-68 i onda je u tih 5 minuta dodatka Rusi su odigrali puno bolje, pogotovo bivši srpski košarkaški reprezentativac Stefan Marković, koji nije igrao na europskom prvenstvu. On je preuzeo stvar u svoje ruke i doveo je Ruse do minimalne pobjede 77-75. Čuli smo kako je trener Brose Bamberga rekao na presici, bolje da znam koje su mi slabosti sada u rujnu nego da to otkrijem u listopadu ili studenom, ali mi ćemo sada pogledati što je naš Robert snimio i koga je uhvatio na terenu. Stefan Marković, srpski košarkaški reprezentativac, ovdje bivši, dobro, ovdje u Zadru na otvaranju turnira, vaš Kimki u neizvjesnoj završnici nakon produžetka bolji od Brose Bamberga. Pa dobro, krenuli smo baš, ja mislim da smo odigrali veoma lošu utakmicu, počeši od mene, dosta izgubljenih lopti i onako smo igrali baš traljavo neku igru, ali uspjeli smo da pobedimo, što je najvažnije, i to je to, okrećemo sa sljedeću utakmicu koju imamo. Mislim da još uvijek smo u periodu nekom uigravanja, tako da ima još vremena početka. Dojmovi Zadra, dojmovi turnira? Pa dobro, uvijek je lepo, ja sam krenuo, mislim, ozbiljno da igram po terenima bivše Juge, tako da uvijek je lepo vratiti se na ove prostore i igrati ovdje. Tako. Samo kratko, Zadar je grad košarke, europsko prvenstvo, vaše viđenje? Pa dobro, mislim da smo napravili jedan veliki uspjeh, ostaje žal, mislim da je momcima najteže što nisu mogli da osvoje zlato, ali to je to, mislim da smo svi ponosni što su uradili ove sezone. Luka Božić, košarkaš Zadra, Bayern se je ipak pokazao kao puno kvalitetnija ekipa. Pa nažalost je, da. Evo, ja mogu govoriti za sebe da nisam mjesec i po igrao 5-5 i tako da kakav god sam danas rezultat pokazao, mislim da je to dobro. Mislim da sam tek počeo i ovo je 20% što mogu, a čak smo se dobro držali s time da smo puno igrača je dosta novih došlo, tako da mislim da možemo puno više.
vašim uzastopnim koševima u drugom poluvremenu približili ste se Bayernu na svega po koša za ostatka. Pa da, to je bila dobra serija, nažalost nismo uspjeli održati. Oni imaju veću rotaciju, ali mislim da ćemo već sutra pokazati nešto bolje. Mi se svake godine nadamo da će nova ekipa Zadra biti bolja od one od prošle godine, pa tako i ove. A vidit ćemo. Ovo su momčadi vrhunske. Pa to su vrhunske ekipe i očekujem da će Zadar pružiti što bolji otpor, tako da dobiju malo na samopouzdanju oči prve utakmice protiv budućnosti. Evo nas nakon završetka utakmice Bayerna i Zadra. Zadar je izgubio, nekako možemo reći očekivano s obzirom koliko je jaka momčad Bayerna. Ali je na kraju publika pljeskom ispratila košarkaše Zadra. 78-68 pobjeda Bayerna. Bayern je imao fantastično otvaranje, kvalitetna, snažna ekipa, jako se postavila. Zadar se tu nije snašao. Bilo je čak 20 razlike na uvodnom dijelu utakmice. Nakon poluvremena Zadar se stabilizirao, što je i kazao i trener Saša Đorđević, inače izbornik reprezentacije Srbije, kojim je ovo bio prvi dolazak na Višnjik. I onda je uslijedila serija Luke Božića, momka mladoga koji je došao iz Zagreba i koji bi trebao biti veliko pojačanje za KK Zadar. Luka Božić je čak u svojim koševima došao do pola koša za ostatka. Za Bayern bilo je 44-43. Njemačka ekipa je tad opet pokazala pravo lice, zaslužena pobjeda, ali rekao je i trener Naglić, nisam nezadovoljan jer, kaže, šteta da nemamo ovakvih utakmica više, kvalitetnih, jakih protivnika koje će koristiti u budućnosti, ali sve u svemu Šime i mislim da mogu biti košarkaši Zadra zadovoljni izvedbom, namjerili su se na vrlo jako kvalitetnog protivnika, a i ono što smo već ponovili, gledatelji su ih ispratili pljeskom. A to je najbitnije, ono, večeras smo vidjeli velik broj gledatelja došao je podržati Zadar, otišli su zadovoljni, znači da ipak bodre kluba itekako i da ih je zanimalo vidjeti eto, neke nove igrače kojima je trener upravo dao i veliku minutažu, poput Božića koji je došao prije 3 dana. Je li tako? Da, Luka Božić se priključio tek nedavno ekipi Zadra. Zadar je bio na tom pripremnim utakmicama, na turneji po Italiji, po Mađarskoj. Gledatelja je bilo dosta, bilo je fino, onako lijep pozrač. Čak u nekim trenucima je publika i pokušala bodriti, dali su malo onog poznatog zadarskog štimunga. Zadar je promijenio dosta igrača tijekom ove pauze i u prvenstvo kreću sa novom ekipom. A i Bayern je bio također oslabljen bez trojice srpskih reprezentativaca, Mačvana, Lučića i Jovića, ali sve u svemu prvi dan odlična najava za ono što nas očekuje na narednim danima Zadar basketball turnamenta. Naravno, još 3 dana su pred nama, ovo nam je izvrsni trenutak da najavimo i sutrašnji dan. Zadar nam ponovno igra sutra protiv CSKA, ako se ne varam. Je, to je druga utakmica dana. Sutra na Višnjiku imamo 2 europska prvaka, imamo aktualnog europskog prvaka, turski Fenerbahče pod vodstvom Željka Obradovića. Oni su u 17.30 protiv Brose Bamberga, a onda u 20 sati CSKA Moskva, također jedan od europskih prvaka protiv košarkaša Zadra. Mislim da je to idealna pozivnica, ne treba bolje pozivnice za gledatelje pozvat na Višnjik. Ali imamo S-Event, ima još bolju pozivnicu, da ljudi kupe kartu jer sam prihod od ulaznica ide za sredstva općoj bolnici Zadar. Dođite na Višnjik, pratite nas na našim društvenim mrežama i naravno pratite Basketball HR. Pozdrav!